Ovo su doktorica Maštalić i doktor Kez. Dobar dan. Dobar. Njihova razigrana vizita razveselila je mališane u jednoj zagrebačkoj dječjoj bolnici. Da, neobično mi je. To prvi put vidim da doktori ulaze u bolnicu koji zapravo imaju crvene nosove. A kada oni dođu, nosevi se zacrvene svima. Neki ih već i dobro poznaju. Pa svaki put rade nešto drugo. Jako su smiješni. Klaunovi doktori profesionalni su zabavljači koji u svoje redovite poslove unose smijeh u bolnice. Zato moraju proći posebnu edukaciju na koju klešu umjetnička znanja, ali i ona iz područja medicine, psihologije i komunikacije. Činilo mi se kao jedna prekrasna misija donositi smijeh u bolnice. A kako sam i sama mama, imam dijete i proživjeli smo neke trenutke bivanja u bolnici i pomislila sam to bi bilo nešto prekrasno. Prekrasno i istovremeno teško, jer djecu u bolničkim krevetima nije lako gledati. Neki od odjela na koje odlaze su i oni s mališanima koji boluju od malignih bolesti. To koliko god pokušavali uvijek ostaje nekako, uvijek ti nosiš to sa sobom dalje, ali dobro je što unutar organizacije imamo jednomjesečno razgovore i sa psihologom i u neku vrstu radionice. Trud i rad crvenih noseva posebno cijene roditelji malih pacijenata. Lea je ovdje već neko vrijeme, a na sreću za koji dan trebala bi kući. Je li jedva čekaš? Ja čekam. Treba im to, stvarno im treba to. Jer 24 sata, monotonija je, sve ostalo skroz vađenje krvi, lijekovi, infuzije. Treba im malo smijeha i da ih raspoloži. Zbog nedostatka novca, broj posjeta bolnicama u ovoj su godini se svakoga tjedna prorijedili na 2 puta mjesečno. Zato se svaka njihova vizita itekako cijeni. Mi smo bolnica koja svakako njeguje pristup u kojem se kroz taj humani odnos prema djetetu favorizira zapravo osmijeh djeteta u bolnici. Definitivno je blagotvoran učinak na čovjeka, na dijete, na poboljšanje, odnosno na proces ozdravljenja. Kako oni pomažu djeci, tako njima financijski pomažu donacije institucija i tvrtki. Ipak najvećim dijelom to su donacije građana. Od tuda dolazi 80% njihovih sredstava. Zato što imamo jedan kontinuirano pa radimo na informiranju, da smo tu i da trebamo pomoć, obraćamo se svakom pojedinačno, tako da šaljemo poštu sa uplatnicom, pismom, molbom za suradnju, za pomoć. Financijska pomoć iduće godine stiže iz Europske unije. Broj klaunova doktora bi sa 10 tako mogao porasti, na radost onih zbog kojih su i nastali. Ana Mlinarić, Al Jazeera, Zagreb.